Ovu svetu misu prikazuje Katica Tomić s obitelji za pokojnog muža Ilje, kumove Grekša, roditelje i sve iz obitelji Tomić, Mikulčić. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Braćo i sestre, okupili smo se ove nedelje 25. kroz crkvenu godinu na ovo eukaristijsko slavlje, na ovaj nedeljni susret s Gospodinom. Zato ponizna srca stanimo pred njega, zamolimo ga da nam oprosti naše grijehe. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju vas da djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Slava Bogu na visini. I na zemlji mir ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagosiljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje. Gospodine Bože, kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine Isuse Hriste, Gospodine Bože, Jagnjče Boži, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se, koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu, koji sjediš desne Otcu, smiluj nam se, jer ti si jedini svet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji, Isuse Hriste, sa Svetim Duhom, u slavi Boga Otca. Amen. Pomolimo se. Bože, sav si svoj zakon sveo na ljubav prema tebi i bližnjemu. Daj da vršimo Tvoje zapovjedi i postignemo vječni život. O Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, posle vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Izaje. Tražite Gospodina dok se može naći, zovite ga dok je blizu. Nek bezbožnik put svoj ostavi, a zlikovac naume svoje. Nek se vrati Gospodinu koji će mu se smilovati. K Bogu našem, jer je velikodušan u praštanju. Jer moje misli nisu vaše misli, i puti moje nisu vaše puti. Riječ je Gospodnja. Yes.
ću dan Tebe slaviti, ime ću Tvoje hvaliti uvijek i do vijeka. Velik je Gospodin i svake hvale dostojan, nedokučiva je veličina njegova. Milostiv je i milosrdan Gospodin, svon na srđbu Boga dobrotom. Gospodin je dobar svima, milosrdan svim dijelima svojim. Blizuje Gospodin svima, koji ga priziju. Pravedan si, Gospodine, na svim putovima svojim i svetu svim svojim dijelima. Blizu je Gospodin svima koji ga prizivlju, svima koji ga zazivaju iskreno. Blizu je Gospodin svima koji ga prizivlju. Čitanje poslanice svetog Pavla apostola Filipljanima. Braćo, Krist će se uzveličati u mome tijelu, bilo životom, bilo smrću. Ta meni je živjeti Krist, a umrijeti dobitak. A ako mi živjeti u tijelu omogućuje plodno djelovanje, što da odaberem? Ne znam. Pritješnjen sam od ovoga dvoga. Želja mi je otići i s Kristom biti, jer to je mnogo, mnogo bolje. Ali ostati u tijelu potrebnije je poradi vas. Samo me podnašajte dostojno evanđelja Kristova. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Otvori, Gospodine, srce naše, da se priklonimo riječima Sina Tvoga. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Čitanje svetog evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima ovu prispodobu. Kraljevstvo je nebesko, kao kada domaćin rano jutro izađe najmiti ravnike u svoj vinograd. Pogodi se s radnicima po denar na dan i pošalje ih u svoj vinograd. Izađe i o trećoj uri i vidje druge gdje stoje na trgu besposleni, pa i njima reče, idite i vi u moj vinograd, pa što bude pravo daću vam. I oni odoše. Izađe opet o šestoj i o devetoj uri, te učini isto tako. A kada iziđe o jedanaestoj uri, nađe druge gdje stoje i reče, zašto ovdje stojite vazdan besposleni? Kažu, jer nas nitko ne najmi. Reče im, idite i vi u vinograd. Uvečer kaže gospodar vinogradara svojemu upravitelju, pozovi radnike i podaj im plaću, počevši od posljednjih, pa sve do prvih. Dođu tako oni od 11. ure i prime po denar, pa kada dođu oni prvi pomisle da će primiti više, ali oni prime po denar. A kada primiše, počeše mrmljati protiv domaćina. Ovi posljednji jednu su uru radili, izjednačio si ih s nama koji smo podnosili svu tegobu dana i žetu. Na to on odgovori jednom od njih, prijatelju,
Ne činim ti krivo, nisi li se pogodio sa mnom po denar? Uzmi svoje, pa idi. A ja hoću i ovomu posljednju dati kao i tebi. Nije li mi slobodno činiti sa svojim što hoću? Ili zar je oko tvoje zlo što sam ja dobar? Tko će biti posljednji? Tko će posljednji biti prvi, a prvi posljednji? Tako će posljednji biti prvi, a prvi posljednji. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Braćo i sestre, toliko smo puta čuli onu lijepu izreku da je čovjek stvoren na sliku Božju. A to bi značilo da bi trebao postupati slično kao što Bog postupa. Ili bi barem nekako tako trebalo biti. No postoji mogućnost da i opasnost da čovjek sam sebi stvori sliku o Bogu prema onome kakav je on sam. I to je danas, rekli bi, zamka današnjeg čovjeka, nažalost. I čini se da je Isus upravo primijetio takvu pojavu kod farizeja, kod pobožnih ljudi svoga vremena. Oni su počeli vjerovati da Bog mora postupati kao što oni postupaju. Na to je upravo Gospodin odgovorio ovom prispodobom o gospodaru koji je postupio na božanski način, ne onako na ljudski kao što bi mi. I mnogi su se iznenadili. Bitno u cijeloj ovoj prispodobi koju smo čuli jest ovo. Ima ljudi koji su Božju ljubav upoznali kasnije. Otkrili su veličinu i potrebu Božjeg spasenja, možda negdje tamo potkraj svoga života. Hoće li oni ući, rekli bi, u nebo kao i oni koji su vjerovali od početka i cijeloga života? Farizeji bi rekli ne. U svojoj pobožnosti su bili tako uskogrudni, nisu dozvoljavali da Bog jednako nagradi njihov život pun vjere, molitvama i pobožnosti i savjesnog vršenja zakona, kao i života možda onih grešnika, carinika, bludnica, koji su griješili protiv svoga naroda. Isusa su krivo gledali upravo što ima širom otvorena vrata spasenja za svakoga. Pa upravo ti koji prigovaraju u evanđelju su oni vjernici koji uvijek vole reći: pa mi smo od uvijek u crkvi. Mi od pamti vijeka idemo u crkvi, tako su nas odgojili naši roditelji. A sada su se ovi drugovi, rekli bi to je simpatično vrijeme, rekli i poslije 90-ih bilo u našoj katoličkoj crkvi, kada su ovi crveni mogli javno nastupati, odnosno kada im je bilo omogućeno da se preobrate, ili nećemo, ne znam kako to reći, možda javno iznjašavati svoju vjeru. I onda smo mi, koji smo kao ko Bože veliki katolici, znali reći: vidi sad, on je komunjara bio, sad se došao tu moliti u crkvu, sad je možda i u prvim redovima. Prije se uvijek skrivo, nigdje ga nije bilo, nikad nisu išli u crkvu. Mi nemamo na to pravo. Nitko nam ne da to pravo da sudimo tko i koliko. Uvijek trebamo reći: ma Bože, hvala ti i na tome crvenome, plavome, žutome, ne znam kakvome je bio u svome životu, da se obratio, da je odlučio krenuti Božjim putem. I on ima pravo na to spasenje. Možda je nešto ga udarilo u glavu, možda ga je nešto u ovom trenutku života odlučilo da drugačije slijedi Gospodina. Onaj koji je došao zadnji bit će prvi. Tak sam dva puta, čak sam i pogriješio pročitat, kaže: tako će posljednji biti prvi, a prvi posljednji. To je tako u životu. Uvijek moramo prepustiti se milosti Božjoj i Božjem sudu i Božjem odabiru. I trebamo biti Bogu zahvalni da je neko odlučio krenuti za Krista. Da je neko odlučio promijeniti svoj pokvareni život.
I onaj Matej carinik koji je napisao ovo evanđelje, pa bio je carinik, radio je sve ono što možda nije i trebalo, skupljao je narod od tih Židova, rekli bi, uživao u svemu tome, a opet krenuo je za Kristom i promijenio je svoj život. Zapisao je upravo tu Božju riječ koju danas mi slušamo. Ali ne samo on, i mnogi oni koji su u svome životu doživjeli, mi volimo reći da su doživjeli nekako svoje obraćenje. Jest da uvijek tu postoji jedna velika zamka, gdje čovjek misli ako je doživio obraćanje, da je to to, da je to gotovo, on je sad se obratio, sad ga moramo svi slušati, sad moramo, rekli bi, svi biti možda po nekakvom njegovom mjerilu, po njegovom ushićenju, po njegovom stanju u kojem se trenutno nalazi, pa onda smatra da bi mi svi trebali skakati. No, to je sad druga stvar koja se ponekad dogodi čovjeku u životu. I dobro je da se dogodi promjena. Promjene u našom vjerničkom životu su potrebne. Kada stojimo samo ravno, onda znači da nešto ne štima s nama. Da smo se ustalili u nečem i da ne radimo na sebi. Da se ne trudimo poboljšati, da se ne trudimo zapravo ništa činiti. Mislimo, evo, idem nedjeljom na misu, odslužim, odradim svoje, ispunim zakone, ispunim obavezu i sve sam učinio, sve je to gotovo, sve je to riješeno. Nije riješeno. Puno toga još treba rješavati u svome životu. Kaže prorok Izaija, kaže, tražite Gospodina dok se još može naći. Zovite ga dok je još blizu. Neka bezbožni puk svoj ostavi, a zlikovac naume svoje. Uvijek je đavo onaj koji je negdje na putu, koji odvlači s toga puta mnoge od nas, koji želi pomrsiti mnoge stvari možda u našim životima. Ali mi se ne smijemo dati, jer Bog je, kao što smo rekli, uvijek blizu svima koji ga prizivlju. Bog je uvijek tu s nama i nikada nas neće napustiti. Koliko god se mi mislili da je Bog negdje otišao, da je negdje ispario, tu je, blizu je, upravo kad ga budemo prizivali, kad ga budemo tražili u svome životu. Pa evo, neka ova nedjelja kojoj smo slušali ovu Božju riječ, onome koji odlučuje, rekli bi, o našim životima, o Gospodinu koji je pravedan Gospodar. Možda nam ovo zvuči nepravedno u evanđelju kada razmišljamo ljudskim razumom, ali po Božjem razumu to je ono što je zapravo najpravednije. Božji nauk je uvijek suprotan, rekli bi, od onoga što mi mislimo, od onoga kako mi živimo i možda ponekad i djelujemo u svom životu. Božji nauk nas vodi prema spasenju. I zato je ovaj posljednji prima jednaku plaću kao i ovaj prvi. A ovi koji su prigovarali da su cijeli život, cijeli dan radili, to bi mogli usporediti, cijeli svoj život živimo svoje poslanje, živimo svoj kršćanski poziv, ali nemamo pravo prigovarati jer ćemo doživjeti jednako spasenje kao i onaj koji je posljednji. Nego recimo Bogu hvala što je omogućio spasenje svakome čovjeku, što daje priliku u svakom trenutku našega života. I molimo za one koji su odlutali od Boga, koji su odlutali od vjere. Imate ih u svojoj obitelji, imate ih u svom okruženju, imate ih u svom domu koji sada spavaju, koji su u nekakvim drugim, nažalost, fazama života, koji jednostavno ne osjećaju potrebu Božje blizine. Ali ste vi zato za njih ovdje danas, na ovoj Euharistiji, na ovom susretu, da molite za njih, da ih prikažete Gospodinu, da ih date pred njega. Jer kaže, zovite Gospodina, čuće vas, blizu je Gospodin onima koji ga prizivlju, čuće naš vapaj, čuće našu molitvu. I onda budimo sretni
kada u onom trenutku Bog dotakne njihova srca. Budimo i recimo, Bože, hvala ti što si i čuo moju molitvu, što si čuo moj vapaj, što si dopustio da uđeš u naše živote, što si dopustio da se u konačnici i ono srce onog čovjeka smekša, da osjeti tvoju blizinu. Evo neka dotakne svako tako srce, neka dotakne svakog onog koji se nalazi i u vašim obiteljima i u našim okruženjima, naših znancima, da osjete da je Gospodin onaj koji ga treba slijediti, da je Gospodin onaj pravedan i istinit koji nam pokazuje put za naš vječni život. Amen. Braćo i sestre, ispovjedimo svoju vjeru kako su nam je predali sveti oci. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinog rođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istovitna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom, od Marije Djevice i postao čovjekom. Rasveta također za nas, pod Poncijem Pilatom, mučeni pokopan i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu i uzašao na nebo, sjedi zvesne Otcu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve i njegovu kraljevstvu neće biti kraja i u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu i spovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Upravimo svoje prošnje nebeskom Ocu koji nas je pozvao kao radnike u svoj vinograd. Molimo ga zajedno govoreći: Dođi kraljevstvo tvoje, Gospodine. Dođi kraljevstvo tvoje, Gospodine. Za Kristovu crkvu da svojim navještanjem i življenjem evanđelja bude jasan znak tvoje ljubavi prema svakom čovjeku, molimo te. Dođi kraljevstvo tvoje, Gospodine. Za pastire u tvojoj zajednici, da ih obilato potpomažeš svojom milošću na putu svetosti, molimo te. Dođi kraljevstvo tvoje, Gospodine. Za poslodavce cijeloga svijeta, da im uvijek na prvom mjestu bude čovjek i njegovo dobro, molimo te. Dođi kraljevstvo tvoje, Gospodine. Za ljude koji se zalažu za pravdu, da tvojim duhom obnovljeni ne zaborave da ljubav nadvisuje znak, zakon, molimo te. Dođi kraljevstvo tvoje, Gospodine. Za nas ovdje sabrane, da svoje zajedništvo živimo u otvorenosti prema svima koji te iskrena srca traže, molimo te. Dođi kraljevstvo tvoje, Gospodine. Za naše pokojne, da im po svojoj neizmjernoj dobroti daruješ vječni život, molimo te. Dođi kraljevstvo tvoje, Gospodine.
Dobri Oče, Ti si nam poslao svoga Sina Isusa Krista da nam svojim riječima i djelima objavi tajne Kraljevstva Nebeskoga i otvori put u vječno zajedništvo s Tobom. Neka se njegov duh trajno nastani u nama, da budemo ustrajni radnici Tvoga Kraljevstva. To te molimo po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Braćo i sestre, da moja vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu sve mogućem. Primi, o Gospodine, žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svoje svetoj crkvi. Gospodine, primi darove svoga naroda, da nebeskim otajstvima postignemo što vjerom i dijelom ispovjedamo po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. Imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našem. Dostojno je i pravedno. U istinu je dostojno i pravedno. Pravo i spasonosno da vas za i svakdje zahvaljujemo tebi. Gospodine, sveti oče, svemogući vječni Bože, tebi nije naša hvala potrebna, ali je tvoj dar što smo ti zahvalni. Po našim hvalospjevima ti ne bivaš veći, nego mi sjećemo milost spasenja, po Kristu našem Gospodinu. Njega nebo i zemlja, anđeli i arkanđeli, veličaju zanosnom pjesmom. Svet, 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 Gospodin Bog Sabao, u nas su nebesa i zemlja tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi. Hosana u istinu sveci, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo rosom Duha svoga posveti ove darove da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao nam u kuonu za kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju sve, Gospodine, navještamo, tvoje sve sunče slavimo, tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasanja. I zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi, zajedno s Papom našim Franjom i biskupom našim Antonijem i sveukupnim svećenstvom.
Spomeni se i naše braće sestara koje uznoše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u tom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života. S blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom i njezinim zaročnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Krista, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem, molimo ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruje mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vas da s vama. I s duhom Tvojim. Daj Kristov mir pružite jedni drugima. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo jaganca Boži, evo ono koje oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Thank you.
Pomolimo se. Gospodine, ti nas hraniš svojim otajstvima. Odgajaj nas neprestano uredbama svoga milosrđa, da plodove otkupljenja donosimo i u otajstvima i u vladanju. Po Kristu gospodinu našem. Amen. Poslušajmo obavijesti naše crkve. Sljedeći tjedan u katoličkoj crkvi u liturgičkom kalendaru u srijedu slavimo svetog Vinka Paulskog. U subotu su sveti Mihael, Gabriel i Rafael Arkanđeli. Iduća nedjelja je 26. nedjelja kroz crkvenu godinu. Umrla je pokojna Janja Blažević, provod je utorak u 9.30. I sveta kru 9.30 je krunica i u 10 sati misa. Neka joj pokoj vječni daruju gospodine i svjetlost vječna svjetla. Počivala u miru Božjem. Danas pod svetom misom u 10.30 bit će sveta pričest za naše prvopričesnice. Zahvaljujemo sestri Tereziji koja je podučavala naše prvopričesnike i sestri Anđeliti koja je imala katekeze za roditelje prvopričesnika. Imamo jedan oproštaj 8. listopada za dvije nedjelje. Najavljamo oproštaj sa fra Petrom Horvatom koji nas napušta i odlazi na služenje u domovinu u župu Svetog Roka u Viroviticu. Poslije mise u 10.30 dođite kod konobe, bit će nešto, kako kaže se, zastaviti i podzup. A fra Petru želimo sretan put i Božji blagoslov, a od nas od srca hvala za sve što je učinio za ovu zajednicu i crkvu. Tako evo, svi ste dobrodošli, evo da se nekako oprostimo od patera Petra koji je 8 godina djelovao i živio sa svima vama. Domaćicama se preporučamo u pečenje kolača, to one već znaju, tako da majice i koje smo tiskali imate u centru, možete uzeti kape i ostale, evo te neke stvari. Knjigu isto fra Petra možete naći u crkvenom dućanu ili evo u uredu možete nabaviti. A na kraju, evo ovog misnog slavlja, zazovimo Božji blagoslov na sve nas. Gospodine, budi milostiv i ne uskrati vremenite utjehe narodu koji tvojom voljom teži za vječnim dobrima. Po Kristu gospodinu našem. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vas da. Amen. Idite u miru. Bogu hvala.